večer, dragi prijatelji, drage članice i članovi, dragi simpatizeri. Najveće, najsnažnije, najodgovornije i najsposobnije političke snage u našoj dragoj hrvatskoj domovini, Hrvatske demokratske zajednice. Hvala vam što ste se večeras ovdje okupili u ovako impozantnom broju i koristim prigodu prije svega čestitati svima vama, posebice utemeljiteljima Hrvatske demokratske zajednice, 25. godišnjicu od utemeljenja. Čestitam i hvala vam na svemu. Zahvaljujem isto tako svima vama, a posebno i našem predsjedniku, gospodinu Tomislavu Karamarku, na tom iznimnom povjerenju i časti koju ste mi ukazali time što ste me imenovali svojom kandidatkinjom za predsjednicu Republike Hrvatske na predstojećim izborima. Još jednom hvala svima. A razlozi za moju kandidaturu već su poznati. Puno sam ih puta ponovila, ali želim ponoviti još jednom. Jednostavno ne mogu više gledati, promatrati što nam sadašnja vlast i na Pantovčaku i na Markovom trgu radi od države. Ne mogu više gledati ono što ste vi večeras spominjali, odustani, odustajemo, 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 nećemo, nećemo, nećemo. Ne mogu više gledati tu nebrigu i nerad. Jednostavno moramo napraviti zaokret. Moramo državu iz zemlje pesimizma, nedostatka entuzijazma, čemera i bezidejnosti odvesti u Hrvatsku koja će biti Hrvatska optimizma, Hrvatska entuzijazma, Hrvatska dobre volje, Hrvatska samopouzdanja i domoljublja kako ovaj naš narod, naši građani zaslužuju. Već godinama gledamo taj nerad i nebrigu koji se nažalost evo očituje u ekonomskim pokazateljima koji su puno gori nego u bilo kojoj europskoj državi. Za nama su još samo dvije države koje su ušle u petom valu proširenja u EU. Ali na dnu smo ljestvice pokazatelja i po nezaposlenosti i po gospodarskom padu, evo kumulativni pad BDP-a u zadnjih 6 godina već je 13%. Stopa nezaposlenosti gotovo je 18%. Svaka druga mlada osoba ne radi. Ne događa se ništa. Mladi nam odlaze iz države. Umirovljenici, branitelji i hrvatski ljudi općenito, nažalost, nemaju to dostojanstvo koje zaslužuju. I zato sam se kandidirala kako bih zajedno s vama, kako bismo zajedno izveli ovu državu na pravi put, kako bismo završili posao koji je počeo prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman i kako bismo Hrvatsku odveli u gospodarski rast i blagostanje. Luka je večeras ovdje puno govorio o ovlastima predsjednika, odnosno predsjednice, pa to neću ponavljati. Mogu samo reći da više neću, ne mogu prihvaćati izgovore kako se ne može. I to je jedino što ne znam, neću i ne mogu, sve ostalo znam, mogu i hoću. A sadašnji predsjednik u odlasku pokazao je time što je 5 godina šutio i gledao kako zemlja tone. Pokazao je već da ne zna, ne može i neće. I pokazao je da je on čovjek bez vizije, a ne predsjednik. Zato, dragi prijatelji, evo prošlog tjedna u Vestimu u Zagrebu predstavila sam svoj i naš program u 5 točaka. Program za bolju Hrvatsku. Jednostavno zato što ne želim narod zavaravati nekakvim apstraktnim terminima, nekakvim praznim parolama. Mi jednostavno želimo bolju Hrvatsku. Mi imamo Hrvatsku, ne trebaju nam nikakvi novi temelji, ne treba nam nikakva druga republika, ne trebaju nam nikakve izmišljotine. Treba nam ova naša Hrvatska, ovi temelji koji su izrasli na Domovinskom ratu i državi koju smo stvarali zajedno s predsjednikom Franjom Tuđmanom. Treba nam ova država
koja će ići putem razvoja i prosperiteta. Znamo u kojoj državi živimo, znamo zašto radimo i mi znamo kuda ćemo tu državu odvesti, za razliku od ovih koji lutaju u mraku i državu čak nazivaju Airbusom u magli. Dragi prijatelji, prva točka programa je gospodarski rast za bolji život u Hrvatskoj. 80% naših ljudi kaže da Hrvatska ide u krivom smjeru. 80% ljudi kaže da su im najveći problemi posao, životni standard, nedostatak sredstava za egzistenciju, male mirovine, male plaće ili da ne primaju plaće i mladi koji ne vide perspektivu posla i zaposlenja. I zato je gospodarski rast prva točka toga programa. I nije točno da tu predsjednik, odnosno predsjednica, ne može ništa. Može učiniti jako puno. Može učiniti zalaganjem, inicijativama, otvaranjem pitanja i prije svega činjenicom da vladu pozove i prozove na odgovornost. I ja vam jamčim da ću spremna uvijek biti, otići u vladu i lupiti šakom o stol ako treba i pozvati bilo kojeg premijera na odgovornost ako ne radi svoj posao. Prva stvar koju ću učiniti, tražit ću od trenutnog premijera da sazove sjednicu vlade i da na njoj raspravimo o stanju u Hrvatskoj i što ova vlada čini, odnosno ne čini, da bi izvela Hrvatsku iz krize i što mora učiniti za dobrobit ovoga naroda. Isto tako, dragi prijatelji, vidjet ćete i sve ostale točke. Sve ostale ovlasti predsjednika, odnosno predsjednice, moraju biti u funkciji gospodarskog razvoja. Druga točka je socijalna stabilnost. Zato što želimo život dostojanstva svakog čovjeka i svake žene u Hrvatskoj. Život kakav naši ljudi zaslužuju. Predsjednik danas izjavljuje na Hrvatskoj televiziji i konačno priznaje da su nam ljudi gladni. Priznaje da gotovo svakoga dana dobija poruke koje se mogu svesti na jednostavnu rečenicu gladan sam, odnosno gladan sam. Umjesto da u 21. stoljeću raspravljamo o računalima u školama za svako hrvatsko dijete, mi moramo raspravljati o tome da li oni imaju što jesti. Da li njihovi roditelji mogu priuštiti obrok u školi? E pa tako više ne može i neće ići. Svako hrvatsko dijete ne smije biti gladno, mora imati što jesti. Ovdje u Neretvanskoj dolini ovih dana gledamo kako nam propadaju urodi mandarina, a djeci su nam gladna drugdje u Hrvatskoj. Kako hrvatska vlada, kako relevantno ministarstvo ne mogu iznaći načina da se to pitanje riješi i da se barem prihvatio na ponuda za donacije od Europske unije pa da se te mandarine doniraju onima koji nemaju što jesti, onima koji nemaju što na stolu. To ne mogu razumjeti. Pelješki most, opet odustajanje. Rekla sam u Vestinu i ponavljam ovdje, jamčim da ću snažno lobirati da se taj most plati iz sredstava Europske unije i da se taj most počinje graditi odmah, jer hrvatski jug mora se povezati s ostatkom Hrvatske. To je interes Hrvatske i Europske unije. Moramo povezati naš teritorij i moramo voditi računa da će taj Pelješki most biti isto tako i zamašnjak razvoja ovdje na jugu Hrvatske. Poluotoka Pelješca i okolnih otoka. On će biti ne samo prometno, nego i simbolično sredstvo povezivanja naše Hrvatske u jednu cjelinu. Ne mogu vam opisati koliko puta sam došla do granice i shvatila da, putujući za Dubrovnik, da moram pokazati nekakvu osobnu iskaznicu ili putovnicu kad se vozim do našeg hrvatskog Dubrovnika, kad pokušavam iz jednog dijela Hrvatske doći u drugi dio Hrvatske. Jednostavno, to smetnem s uma zato što mi je to nevjerojatno da to još nismo učinili i to moramo učiniti i moramo krenuti u tog, realizaciju tog projekta što je moguće prije. Treća točka programa jest nacionalna sigurnost i obrana za sigurnu, snažnu Hrvatsku.
I u tom području ima jako puno toga što moramo učiniti. Moramo vratiti dostojanstvo hrvatskom vojniku i hrvatskoj vojsci i moramo biti zahvalni tim ljudima u odori koji su spremni svakodnevno ostaviti svoj život na kocku zato da bismo mi večeras ovdje mogli razgovarati o budućnosti naše Hrvatske. Moramo donijeti strateške dokumente, moramo donijeti plan domovinske sigurnosti, ne samo nacionalne sigurnosti. A kad razgovaramo o braniteljima, moramo im vratiti dostojanstvo, ali isto tako integrirati ih u život i moramo im biti zahvalni na onom iskustvu koje imaju u rješavanju kriza, na iskustvu koje su stekli u domovinskom ratu da nam danas pomognu i kao poduzetnici i kao lideri kako bismo Hrvatsku izvukli iz krize. I ponavljam večeras još jednom i ovdje, rehabilitirat ću hrvatske generale umirovljene 2000. godine i programa jest vladavina prava za pravnu sigurnost i stabilnost u Hrvatskoj. Nije samo riječ ovdje o pravosudnom sustavu i u borbi protiv korupcije za koju mora postojati nulta stopa tolerancije. I to ne samo u predizborno vrijeme, nego uvijek. Ne smije se borbom protiv korupcije manipulirati u političke svrhe. Ali ta pravna sigurnost i stabilnost i vladavina prava znači isto tako i odgovornost državne administracije i lokalne administracije. To znači odgovornost resornog ministra poljoprivrede prema svima vama ovdje u dolini Neretve za ovo što se događa ovih dana s urodom mandarina. To znači odgovornost svakoga ministra prema svima vama, odgovornost vlade. I to znači da ta vlada isto tako mora konačno sići među ljude i spoznati što se događa, a ne da nam premijer daje nebulozne izjave da su ljudi gladni zato što krivo jedu. Pa dajte, molim vas, ko izlazi među ljude uopće tako mogao nešto izjaviti. Moramo se doista pobrinuti da državna administracija bude servis građana, da bude servis vama, posebno poduzetnicima, malim i srednjim poduzetnicima, obrtnicima, poljoprivrednicima, seljacima, malim seoskim gospodarstvima, jer vi ste ti koji će Hrvatsku izvesti iz krize. Država može samo kratkoročno svojim projektima otvoriti određeni broj radnih mjesta, ali naše poduzetništvo, naš poduzetnik, naš ribar, naš seljak, naš poljoprivrednik, oni su ti, naš radnik, oni su ti koji će ovu Hrvatsku izvesti iz krize i u tome i moramo maksimalno pomoći svim mogućim mjerama, rasterećivanjem poreznim, ali isto tako i posebno i vladavinom prava i odgovornom državnom administracijom. I konačno, peta točka, međunarodni odnosi i vanjska politika i diplomacija za snažnu Hrvatsku u međunarodnim odnosima. To je iznimno bitno, jer tu predsjednik, odnosno predsjednica, ima doista ogromne mogućnosti kao sukreatorica vanjske politike. Od imenovanja veleposlanika i konzula koji se više neće uhljebljivati niti sklanjati, nego će biti imenovani isključivo po svojim sposobnostima i morat će odgovarati za svoj rad, do toga da gospodarska diplomacija mora biti ta koja će biti na čelu diplomacije i koja će otvarati nova tržišta i za vaše mandarine i za vaše druge proizvode. I ja vam jamčim, ja ću biti prvi hrvatski gospodarski diplomat i moje će svako inozemno putovanje imati svoj cilj i svoju svrhu. Neću trošiti novce uludo, nego ću ići s ciljem i svrhom da se dovode investitori u Hrvatsku i da se hrvatskim izvoznicima, hrvatskom gospodarstvu otvaraju vrata u svijetu, jer to hrvatska diplomacija danas se ne radi, a mora raditi i to će raditi kad ja preuzmem korak. Hrvatska vanjska politika danas je gotovo nepostojeća. Pa pogledajte, uopće nema reakcije, već smo večeras govorili i o Šešelju i o događajima u Srbiji. Posljednjih godina ne događa se gotovo apsolutno ništa. Zatvorili smo se u to vlastito dvorište, a ne znamo što bismo tu napravili.
Najradije bi samo pljeskali jedni drugima i ništa ne radili. Ali mi, dragi prijatelji, moramo riješiti otvorena pitanja sa susjedima. Ona se više ne mogu pometati pod tepih. Od Slovenije do Crne Gore, do Srbije, do Bosne i Hercegovine i granice s Bosnom i Hercegovinom, ali isto tako kad je riječ o Srbiji, prvenstveno pitanja nestalih i pitanja granice na Dunavu. To vam jamčim da ću otvarati od prvoga dana svojega mandata. A na ove strahotne događaje u Srbiji, reakcije naše vlade i našeg predsjednika gotovo su bile bi smiješne da nisu tragične. U najmanju ruku morali bismo pozvati hrvatskog veleposlanika na konzultacije u Zagreb. Oni ne čine ništa. Zašto? Ili ne znaju, ili se boje. Ni jedno ni drugo nije dobro. Dragi prijatelji, naša vanjska politika mora biti samosvjesna, ponosna, domoljubna i prije svega se mora boriti za hrvatske nacionalne interese. Hrvatskih nacionalnih interesa jest i položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Od prvoga dana svojega mandata radit ću na tome da se u Bosni i Hercegovini iznađe rješenje, da se ide u nadogradnju Ustava, da konačno hrvatski narod postane ravnopravan sa ostala dva naroda u Bosni i Hercegovini. Jednakopravnog hrvatskog naroda nema emancipirane, funkcionirajuće i uspješne Bosne i Hercegovine i na tome ćemo uporno raditi. Isto tako, dragi prijatelji, moramo brinuti i o našem iseljeništvu. Naše iseljeništvo toliko je puno učinilo u prvim godinama nakon osamostaljenja. Oni su voljni i dalje raditi. Treba nam njihova snaga i za demografsku obnovu. Treba nam njihov povratak da preokrenemo ovu sliku u Hrvatskoj iz koje se ponovno događa egzodus mladih koji moramo zaustaviti. Trebaju nam njihove investicije, to je točno, ali prije svega treba nam njihovo znanje i iskustvo koje su stekli radom u drugim državama kako bi ga prenijeli ovdje i kako bi nam pomogli da državu izvedemo iz krize. I zato odavde kažem svim našim iseljenicima, dobrodošli ste i nadamo se da ćete se vraćati u Hrvatsku. Dragi prijatelji, mogla bi još puno večeras govoriti, međutim ima vremena pred nama, vidjet ćemo se mi još i u kampanji, a posebno ćemo se često viđati nakon izbora, jer kad budem vaša predsjednica, bit ću doista vaša predsjednica. Vi ste moja snaga, vi ste moj glas i ja ću biti vaš glas. Ja ću govoriti ono što mi vi budete govorili. Zanimat će me svaki trenutak vašega života, sve što radite, vaše poduzetništvo, vaši poslovi, vaši privatni životi, kako živite. Biću čvrsto na zemlji jer to je ono što se traži. Jedino tako možemo uspjeti Hrvatsku izvesti iz krize, da živimo taj život, da dišemo zajedno s Hrvatskom, da dišemo zajedno s narodom. I zato vas pozivam večeras da mi se pridružite i da krenemo sada na predstojećim izborima u pobjedu za bolju Hrvatsku. Hvala.